Makarska moja, najljepša na svitu, volim tvoje ljude, svaki kamen tvoj. Tu će piju ja, i crvene slane. U Bašku vodu da sretnično mi. Lijep pozdrav svim gledateljima televizije Jadran. Evo nas na početku još jedne panorame Makarske rivijere u kojoj vam donosimo pregled događanja iz proteklih 14 dana. Zato ostanite s nama i pogledajte što smo vam za danas pripremili. ...21 godina povjerenja kupaca najbolja je potvrda pravog izbora. U trgovini Apfel, Dubrovačka 35, pronaći ćete bogat asortiman ugostiteljskog sitnog i krupnog inventara, stolova, stolica, krupne ugostiteljske opreme, uredskog i školskog namještaja te kućnih potrepština. U supermarketu Apfel, Dubrovačka 49, svakodnevno možete kupovati artikle za domaćinstvo, svježe voće i povrće kao i meso koje zaokružuju ponudu proizvoda iz domaćeg kraja. Još jednim prometnim rješenjem naši građani, a ponajviše školarci, uskoro će biti sigurniji prilikom prelaska najfrekventnije makarske prometnice. Izgradnja pothodnika Moča jedan je od strateških prometnih projekata koji je zacrtan kao prioritetan u mandatu trenutne makarske vlasti. Radi se o projektu vrijednom 1.300.000 kuna za kojeg je sredstva u potpunosti osigurao grad Makarska. U posljednjih 30 godina ovo će biti prvi novi pothodnik, dok će prema najavama predstavnika gradske vlasti svi ostali pothodnici biti renovirani kako bi se omogućio sigurniji prijelaz makarskih prometnica. Ja bih napomenuo jednu važnu činjenicu, to je da će taj pothodnik koristiti više od 150 djece koji idu u osnovnu školu Stjepana Ivičevića i koji idu u vrtić Ciciban. Oni su nam i bili glavni motiv da napravimo taj pothodnik. Svu dokumentaciju i građevinsku dozvolu i osiguranje svih sredstava uspjeli smo odraditi za nekih 7 mjeseci i evo napokon ono o čemu naši građani već pričaju godinama, mi ćemo to realizirati već i na početku svoga mandata, čime želimo pokazati jednu ozbiljnost u pristupu ključnim gradskim projektima. Ovim projektom, čija realizacija započinje u ožujku, zadovoljni su i predstavnici Makarske osnovne škole Stjepana Ivičevića. Podržavam taj projekt jer na taj način na prvom mjestu sigurnost djece, jednim dijelom će se rasteretiti promet kroz sami grad gdje se nalazi centar grada, gdje se nalazi naša škola, a time i sigurnost djece. Makarsku magistralu prilikom odlaska u školu prelazi veliki broj školaraca koji će izgradnjom pothodnika ovu frekventnu prometnicu moći prelaziti na puno sigurniji način. Da, mi smo prije išli kad smo bili mali, mi smo prelazili ovim putem tamo i tu kroz šumu idemo stalno. Pa da, mi smo jako sretni zato jer za mnogo male djece to će biti dobro, sigurnije je baš i sretni smo. I radujemo se što ćemo napraviti podvožnjak. Prema informacijama do gradonačelnika Vranješa, pothodnik u dogovoru s izvođačima radova bit će dovršen u roku od 80 dana, tako da će grad Makarska ovu turističku sezonu dočekati izgotovljenim prometnim rješenjem kojeg će moći koristiti i brojni gosti grada pod Biokovom. Osim pothodnika u Makarskoj su u tijeku i radovi sanacije opasnog mjesta, kolno-pješačke ulice Put Makra na D8 su financirani sredstvima Nacionalnog programa sigurnosti cestovnog prometa Republike Hrvatske. Grad Makarska, javna ustanova Mara, Udruga Sunce i Makarske osnovne škole i ove su godine nastavili suradnju koja je rezultirala edukacijom i zaposlenjem novih asistenata u nastavi. Projekt S osmijehom u školu, pomoćnici u nastavi makarskih školaraca, sufinanciran sredstvima Europskog socijalnog fonda, predstavljen je u kongresnoj dvorani Makarskog hotela Biokovo. Predstavnici osnovnih škola, Udruge Sunce, kao i makarski gradonačelnik, pozdravili su ovaj projekt kojim se makarskim osnovnoškolcima omogućava kvalitetno obrazovanje i ugodan boravak u školskim klupama.
Dakle, danas svako dijete s teškoćama se upisuje u redovan osnovnoškolski program. Mislim da je to osnovni dobitak svih ovih godina integracije koje provodimo u gradu Makarska, ne samo udruga Sunce, sveučilište Lanterna, savjetovalište Lanterna, pa onda i svi drugi dionici uključeni. Mislim da to je jedan rezultat kojim se možemo ponositi. Sad, dakle, imamo ravnopravnost sve djece s teškoćama i djece bez teškoća na istom mjestu se susreću u svojoj zajednici, u svojoj sredini, u svojoj školi i sada je na nama da svima koji smo u tom procesu uključeni da im damo najviše što možemo. Osim makarskih predstavnika ovom prigodom, gospođa Luči Lončar, viša savjetnica Agencije za odgoj i obrazovanje, predstavila je oblike integracije učenika s teškoćama u razvoju u odgojno-obrazovnim ustanovama. Pa ono što morate znati da je integracija počela 80. godina, znači to je ipak jedno vremensko razdoblje dugo na kojem se radi da se javnost senzibilizira. Naravno da prostora uvijek ima i da se uvijek može raditi na kvaliteti i poboljšanju svega toga, ali mislim da se u zadnje vrijeme dosta govori, pogotovo od uvođenja pomoćnika u nastavi, da se više uopće priča o tome. Mislim da se o tome treba naravno još više govoriti, ali radi se, ne mogu reći da se ne radi na tome, radi se. Savjetnica Agencije za odgoj i obrazovanje iskazala je zadovoljstvo angažmanom makarskih udruga, osnovnih škola i predstavnika gradskih vlasti. Pa što se tiče Makarske, mislim da ste puno napravili, mislim da ste prvo iskoristili sve zakonske mogućnosti da otvorite sve moguće programe koje postoje, znači koje država nudi kao takve. Nemate centara, ali imate udrugu i imate škole koje su voljne pružiti podršku apsolutno u svakom pogledu i vidim da grad pomaže u tome i sa pomoćnicima, sa stručnjacima ima jedan broj u školi, naravno da bi trebao biti još više ljudi nego što je, ali ih ima. Ono što mislim da će trebati raditi, na čemu će dalje trebati raditi, jest zapravo na pomoći djeci koji imaju veće teškoće kako bi se obuhvatili kako ranim nekakvim edukacijskim programima, a isto tako svim ovim ostalim što su im potrebni da bi uz obrazovanje dobili i da bi zapravo mogli svoje kapacitete razviti u najvećoj mogućoj mjeri koja to omogućava. Uz upoznavanje s detaljima ovog projekta pred prisutne medije stali su i novozaposleni pomoćnici u nastavi koji su primili potvrdu o završenoj edukaciji. Općina Baška Voda novu odluku o prikupljanju miješanog komunalnog i biorazgradivog otpada ove godine počinje primjenjivati uz drastične kazne za nepoštivanje istih. 3.000 kuna za nerazvrstavanje smeća, isti iznos za ostavljanje glomaznog otpada pored kontejnera, 5.000 kuna ukoliko vam ispada smeće oko spremnika. Samo su neke od mjera koje je propisala općina Baška Voda kako bi svojim građanima predočila važnost nove odluke prikupljanja i razvrstavanja otpada koja je u čitavoj državi prema vladinoj uredbi iz svibnja prošle godine postala obvezna. Načelnik Joško Roščić nalog za postupanje po novim uredbama dao je upravnom odjelu za gospodarenje prostorom i komunalno-prometne poslove te direktoru tvrtke Gradina. Općina Baška Voda u zakonskom roku donijela općinsko vijeće sve potrebne odluke. Ovo je sada period koji se neće primjenjivati kazne. Sama odluka se primjenjuje od 1.11. Kao načelnik dao sam zadatak odjelu za komunalno gospodarenje i komunalnom poduzeću Baška Voda da pripremu sve, a ja napominjem da još prije 2 godine općina Baška Voda građane je podijelila potrebne kante koje smo dobili iz europskih sredstava i nadam se da ćemo biti jedna od općina koja će najbolje rješavati taj problem na prostoru praktično pod Biokovljem. Nove mjere za nepoštivanje donesene odluke više su do 3 puta u odnosu na druge gradove i općine u županiji, dok prema dosadašnjim prikupljenim podacima takve iste kazne propisuje glavni grad Republike Hrvatske. Uz početak primjene ove važne odluke koja u skladu s europskim modernim ekološkim zahtjevima, općina Baška Voda istog je dana napravila i iskorak u kvaliteti zdravstvene zaštite kako svojih građana, tako i brojnih gostiju koji tradicionalno borave u ovom popularnom ljetovalištu. Načelnik Joško Roščić, njegov zamjenik Filip Vidulin, voditelj Makarske hitne pomoći dr. Mato Kasalo i ravnatelj Zavoda za hitnu medicinsku pomoć županije dr. Leo Lujetić napravili su kratku vizitu prostora buduće hitne pomoći koja bi uskoro trebala pružati usluge medicinske skrbi.
Blizina Splita, tunela Sveti Ilija koji brzo spaja Primorje i Zagorje, samo su neke od geostrateških prednosti koje su zalog za skoru realizaciju prostora hitne medicinske pomoći u Baškoj Vodi. Mislim, ovo je jedna inicijativa koja traje već pola godine, na inicijativu saborske zastupnice Dragice Roščić, na inicijativu gospodina Lujetića i gospodina Mata Kasala. Mi smo odlučili, odnosno napravili smo sve predispozicije da u sadašnjoj ambulanti u Baškoj Vodi možemo dobiti hitnu pomoć. Općina Baška Voda će na zahtjev hitne pomoći Splitsko-dalmatinske županije sredi kompletno ovaj prostor koji je u jako dobrom stanju. Napravit ćemo sve preduvjete da može raditi. Znate da Baška Voda ima noćenja koliko i grad Makarska sa susjednim Brelima, sa Promajnom, sa Krvavicom, Bratušom. Mi ćemo praktično, hitna pomoć će spašavati živote, potencijalno će spašavati 20.000 ljudi, pa čak i više. Mislim da je to jedna velika stvar i zahvaljujemo se posebno našem županu Blaženku Bobanu koji nam u svemu ovome dao podršku. Bliženjem turističke sezone, brojni Makarani imali su priliku upoznati se s različitim mogućnostima bespovratnih poticaja u svrhu poboljšanja svojih turističkih kapaciteta. U suradnji javne ustanove Makarske razvojne agencije Mara, grada Makarske, turističke zajednice i županije Splitsko-dalmatinske, u Makarskom hotelu Biokovo održana je informativna radionica na kojoj su se brojni privatni iznajmljivači i poduzetnici mogli upoznati s mogućnostima korištenja bespovratnih sredstava za projekte kojima će podići kvalitetu turističkih smještajnih kapaciteta privatnih iznajmljivača i projekte energetske obnove obiteljskih kuća. Brojne građane na samom početku u ime grada je pozdravio dogradonačelnik Dražen Nemčić, nakon čega je direktorica turističke zajednice Hloverka Novak-Srzić pohvalila angažman razvojne agencije Mara koja u suradnji s uredom turističke zajednice radi na podizanju kvalitete turističke usluge u gradu pod Biokovom. Nakon uvodnih riječi prezentirana su 4 programa koja će našim građanima omogućiti bolje upoznavanje s mogućnostima korištenja bespovratnih sredstava iz različitih fondova. Što se tiče konkretno ovog javnog poziva koji se odnosi na male iznajmljivače, procedura je uistinu jednostavna. Znači, ukoliko su to projekti, to jest namjena ulaganja sukladno uvjetima natječaja, dokumentacija se doslovno u jedan dan može prikupiti, postoje pripadajući obrasci na stranicama Splitsko-dalmatinske županije, treba se pridići potvrda sa porezne da osoba nema duga prema državi i kopirati osobno i priložiti fotografije i prikupiti ponuda znači od strane dobavljača za određeni sadržaj koja glasi na njegovo ime. Znači sve navedeno se uistinu može prikupiti doslovno u jedan dan, a mi smo tu kao tehnička pomoć svima zainteresiranima da što kvalitetnije pripreme svoju dokumentaciju. Osim ravnateljice razvojne agencije Mara Lidije Vukadin-Vranješ, programe potpore Splitsko-dalmatinske županije prezentirao je Anđelko Katavić, pročelnik županijskog odjela za gospodarstvo, EU fondove i poljoprivredu. Predstavnici županije Anita Ranza i Damir Ćorić svojim su edukativnim predavanjem još dodatno pojasnili uvjete i rokove za podnošenje zahtjeva, dok se u slučaju nedoumica sve ostale informacije mogu pronaći na web stranicama županije Splitsko-dalmatinske. Kako se saniraju različiti lomovi i ozljede pokazali su nam makarski osnovnoškolci na natjecanju Makarskog crvenog križa. Pružiti pomoć unesrećenom znanje je koje može spasiti nečiji život. Da bi tako i bilo, pobrinuli su se polaznici osnovne škole oca Petra Perice i Stjepana Ivičevića, koji su pod vodstvom doktora Darka Granića i mentorice profesorice Antonije Milić pristupili natjecanju iz prve pomoći u organizaciji Makarskog crvenog križa. Uz teorijska znanja u pismenom dijelu počela je priprema za praktični dio gdje je vjerodostojno prikazano 6 različitih ozljeda. Svakako je dobro da se što više djece, jednako tako i mladih i sugrađana odazivaju na naše programe, jer povećavanje razine znanja u pružanju prve pomoći je u biti povećavanje sigurnosti jednoga društva i cijele nacije. Pod budnim okom sudaca, nakon saniranja ozljeda, najuspješnijom se pokazala ekipa osnovne škole oca Petra Perice u sastavu Ana Radić, Lucija Ravlić, Roko Katavić, Filip Čapin, Petra Mustapić i Mateja Žaja. Pa idealno
na županijsku idemo, vježbat ćemo, učit ćemo, nadam se da ćemo dobro proći, ovdje smo pokazali da možemo, moj tim je vrlo dobar i možemo proći dalje. Za realan prikaz ozljeda pobrinuli su se profesor Iris Kender-Matviko i profesor Goran Novović, dok je pokazano znanje na ovogodišnjem natjecanju pohvalio i nekadašnji voditelj Makarske hitne pomoći dr. Darko Granić, ujedno i sudac ovog natjecanja u organizaciji Makarskog crvenog križa. Edukacija je na neki način bi trebala biti početak educiranja svakog građana u našem gradu, inače u cijelome svijetu, jer sa educiranim ljudima mi na neki način povećamo vjerojatnost preživljenja svakoga čovjeka, jer sama hitna i medicina bez educiranih stanovnika zapravo manje vrijedi. Samo sa educiranim ljudima hitna može napraviti jako puno i medicina također, tako da u principu ovo je neki način otvaranja vrata edukaciji svih ljudi na svijetu. Neki to rade kroz autoškolu, djeca rade kroz ove tečajeve i ove vježbe, ove igrice, ali bi zapravo trebalo svi stanovnici proći ovakvu neku vrstu edukacije. Nakon ove demonstracije pružanja prve pomoći, pobjedničkoj ekipi sada slijede pripreme za međužupanijsko natjecanje koje će se za mjesec dana održati na otoku Korčuli. Kontinuitet kulturnih druženja u Tučepskoj konobi nastavljen je gostovanjem poznatog Splićanina. Uvodnim riječima domaćina konobe Damira Tomića i nastupom tučepskog benda Jeremije započela je posljednja u nizu kulturnih večeri u konobi Kut snijega koja je i ovaj put privukla velik broj ljubitelja druženja petkom uvečer. Ovom prigodom splitski dramaturg, publicist i svjetski nomad Jasen Boko promovirao je knjigu Dioklecijan, u kojoj je pokušao rasvijetliti život jednog od najvećih careva Rimskog carstva. Osim knjige, Boko je publici prenio i posljednja iskustva s putovanja po Južnoj Americi, gdje se upoznao s kulturom, religijom i hranom ovog velikog kontinenta. Baškovačka Uranija u posljednjem kolu treće Hrvatske nogometne lige Jug na svom je terenu nastavila dugi niz nepobjedivosti. Međutim, igrači trenera Vidulina nikako ne mogu biti zadovoljni podjelom bodova u derbiju kontra Splita, koji se pokazao kao inferioran suparnik tijekom svih 90 minuta. Od samog početka bili su se pokazali boljom momčadi u svim segmentima igre, međutim, nogomet kad pruža neočekivane rasplete, što ga ujedno i čini najvažnijom sporednom stvari na svijetu. Uranija je usprkos brojnim šansama na pogodak trebala čekati do sredine drugog poluvremena, nakon čega gosti do izjednačenja dolaze pred sam kraj utakmice u 92. minuti, kada za remi i podjelu bodova poentira Splitov napadač s makarskom adresom Piero Antunović. Niz nepobjedivosti mogao je biti i nastavljen s 3 boda da sudac Zec u drugom poluvremenu nije ostao nijem nakon rušenja Pejkovića u kaznenom prostoru, što je izazvalo veliko negodovanje domaćina. Samo sat vremena kasnije, kad smo mislili da ne možemo vidjeti neizvjesniju završnicu, dogodio se prvoligaški futsal susret između makarskog nogovremena Apfel i zagrebačkog Alumnusa. Makarski sastav desetkovan ozljedama sigurno je sa 2 pogotka ušao u susret i najavio laku pobjedu u dvoboju s gostima iz Metropole. Međutim, tada gosti s čak 4 pogotka u potpunosti okreću rezultat za potpuni šok u dvorani. Ekipa Teja Strunje ipak znala je odgovoriti i na taj izazov, te s igračem više u polju dolazi do izjednačenja. Samo 4 sekunde prije kraja domaćini su došli do udarca s 10 metara kojih sigurno realizira junak susreta Vedranka Zazić za ludnicu na parketu i tribinama Makarske dvorane. Trbuhom za kruhom brojni Hrvati kroz povijest su napuštali rodnu grudu kako bi sreću pronašli u nepoznatom svijetu. Jedan od njih je i naš Tučepljanin Barba Pere, koji sada, desetljećima poslije, uživan obasjan australskim i hrvatskim suncem. Ispod gorde klisure Biokova leži pitoreskno selo Potpeć. Selo u kojem je odrastao naš Barba Pere Pašalić, svima poznat kao Barba Pere Pujin. Odrastajući u teškim uvjetima ondašnjeg života u Potpeći, Barba Pere daleke 1967. godine odlučio je sreću pronaći na obroncima daleke obećane zemlje Australije. Danas, 50 godina poslije, ovaj živopisni gospodin umirovljeničke dane provodi u hladovini svoje Potpeći, uživajući u jedinstvenom pogledu koji se svakog dana otvara iz njegove stare podbiokovske kuće. Iako prvih godina boravka u Australiji nije mislio kako će ga dostići nostalgija za rodnim krajem,
doselio se neminovno, pa tako junak naše priče danas ima dvije domovine, onu u kojoj se rodio i onu koja mu je omogućila da danas živi životom koji ga ispunjava. Ja sam ti najbogatiji siromašni čovjek. Zato što ima zadovoljstvo, ima dosta da mogu doći ovdje, ali što se tiče Australije, bogatstva, imam kuću tamo i to, i neke velike pare, ali sam našao svoj kut ovdje i svoje zadovoljstvo popeću u ovoj staroj kući koja mi strašno daje zadovoljstvo i našao sam svoj mir i ljubav prema starom mjestu koje nisam mislio da će se dogoditi u mojim mladim danima. Svi ćemo mi jednog dana otići. Gdje bi se ti pokopao? Ja ću se pokopati gdje umrem. Gdje te zateče? Gdje me zateče. Ja sam rekao sinu, nemoj me mrtva vode nigdje. A ja imam dvije domovine. Ja sidnem avion ovdje, ja sam Australac za idući 7 mjeseci. Ja sidnem avion otamo, ja sam Hrvat za 5 mjeseci. Ja ne uspoređivam i ne gledam i ne tražim ono što nema tu. Zato što je, a ljubav je za ove dvije zemlja koja mi je dala da mogu ovdje dolaziti, da ovo mogu napraviti, da mogu sauživati stare dane. A da se vratim i kako. Tamo imam kuću koju sam imao 41 godinu napravio, a u njoj živim. Ovdje imam kuću gdje sam se rodio i u njoj živim. I gdje je doma? Doma je svugdje. Gdje god dođeš je doma. Iako se samo nekoliko stotina metara dalje nalazi obala i civilizacija, Barba Pere ipak najviše vremena provodi u svom selu. Što se mene tiče, ovdje ni Makarska, ni doli, ni more, ništa. Ovdje dođe, ostane koji dan, tako lijepo, ujutro lijepo, pogotovo sa jesen, ova doba godine, ovo je strašno, ima grožđa, ima šipaka, ima od danas sam našao 20 orava ispod orava gori koji neće niko da kupi. Ja sije ispod orava i ide i orave, i šivke, i grožđe. Išao sam čisti neke masline. Kad bi plaćao sve, ne bi se isplatilo, ali ja to uživam malo otići i tako napraviti. I doći ovdje i sjetiti se na stare dane, prođeš kroz Šiluk i sidneš i svaka kuća ima svoju priču. Pamtiš najviše po priči? Ljubav i narod jedan prema drugomu. I bez ograda, i bez kapija. Ili jedna najveća priča koju sam te ja pričao na put, odvest 1000 litara vina, 1000 litara vina, odvest u Makarsku ovdje bez plastike i bez auta, i bez ceste. Kako? Kako? Da moraš naći jedno 20 mišina od koza, a svaka mišina prilike drži 50 litara tu negdje. A kod javca ona će držati više, jedno 60-65, ali svak su gledali koze, naše stare one koze. I onda bi te mišine se obrile, napravile sve i svak ima po jednu mišinu i onda bi se u sridu pokupile mišine, odnilo bi se u more, potopilo se da se smekšaju. U četvrtak bi se njih upravo smekšalo bi se još više, u petak dođeš, skupiš, treba ti 10 mazaka i 10 ljudi. I onda ti ljudi bi se skupili negdje ujutru i to bi se napunilo i mazgu za mazgu. I bilo ljudi koji ne bi govorili s jednim drugim, ali taj dan svak dođe pomoć. To ti je dan za treba pomoć, treba odvesti vino. I tamo mali mornar u Makarsku napraviti marendu i ja na Margaretu odnija bi 30 litara vina za popis sa marendom, on će da marendu, ali moramo piti naše vino što nismo ga prodali. I onda ti doli ovi stari ljudi koji ne govoru, pivaju sve, vraćaju se nazad na mazgama, pivaju, dođu pri kuću, rukuju se i sutra ne govoru. Uvijek se našo komadi sira ili butića ili nešto, zajeli se i najveća ljubav ovoga mjesta bila pisma. Oni su kopali cijeli dan i pivali bi navečer. I da bez nje srce moje slitno biti neće. Kao da je jučer bila 1967. Uspomene se vežu jedna za drugom, dok Barba Pere iz topline i sigurnosti svoje potpeći promatra život ispred sebe koji se dolaskom jesenskih i zimskih dana nastavlja na obroncima njegove druge domovine, Australije. Di sebe vidiš sljedeći 5 godina, 10? Tamo vamo, ja se nadam.
Ja se nadam tamo mamo, u početku 6. ovdje, u koncu 10. nazad i tako, a možda još 10 godina, ja to govorim već ima 10 godina, uvijek još 10 godina, kad će doći 10 godina, nikad ne zna šta će čekati i kako se osjeća. Ispraćajući svoje najbliže, barba Pere danas, kao i prije 50 godina, odlazi u dalek svit, gdje ga sada čeka njegov drugi dom, iz kojeg će misli dopirati do rodnog kraja i skorog susreta u Potpeći.